zastupnicima, gdje smo sa tim zakonom i gdje smo realno na tom putu da zapravo školovanje, obrazovanje, prije svega srednjoškolsko u županiji prati neke trendove, nego prohtjeve i potrebe gospodarstva. Prije svega ovih što proizvode, što stvaraju neku novu pokrenu. Izvolite, naravno, hvala lijepo što se služite. Hvala lijepo, na početku da ću počeo svima potrebno našim gospodarstvenicima. Ja mislim da smo mi svi, cijela vlada ponosni što vas imamo na županiji. Nadamo se da ćete svi ostati ovdje raditi i djelovati. Drago mi je što smo imali prije na ovdje izlaganja naših gospodarstvenika, jer mi je su mi dali još veću hrabrost, zato što evo izrada novog zakona o srednjem strukovnom obrazovanju upravo sadrži sve elemente koje ste vi ovdje naveli i istaknuli. Malo je nezahvalno govoriti o jednom zakonu koji još uvijek nije bio, nemamo ga ni u formi, u radnoj verziji, međutim možemo reći da ministarstvo aktivno radi u 5. mjeseca u radnim materijalima izradi novog zakona, te da sektor obrazovanja u ministarstvu 80% svog rada usmjerava na izradu novog zakona i zaista nam je želja da on bude što bolji. Također moram napomenuti da mi ovdje imamo podršku Austrijske agencije za obrazovanje i možemo, znamo svi da su oni, ako ne najbolji, da je jedni od najboljih u dualnom obrazovanju. Što se tiče nekih detalja, nekih koje bi se ovdje iznosila, uglavnom želja nam je cilj uključiti naše gospodarstvenike da aktivno sudjeluju i to kroz kreiranje upisnih politika, kroz izradu standarda zanimanja, zatim kroz izradu strukovnih kurikula, ali moram naglasiti, budući da su gospoda prije mene naglašavali važnost stručne nastave, odnosno kako mi ovdje kažemo laičke prakse, gdje će posebna pažnja biti usmjerena upravo na praksi i bit će za elementima dualnog obrazovanja, gdje kupimo tu sve dobra iskustva od naših kolega iz Austrije. Naravno da ćemo mi sve to prilagoditi potrebama i mogućnostima gospodarstvenika u našoj županiji. Znači, da putuje, ne treba da se njim sastucaju, nadam se da nam osjećam da ako su dobro implementirano obrazovanje, neće baš uzeti sve naše kadrove, šalim se naravno, ali svjesni su oni određeni specifičnosti ovdje kod nas, ne može se baš potpuno, što se kaže, zaokrenuti nešto što je uvriježeno, ali sigurno može naći neki modus da to bude bolje, efikasnije, da dobijemo solidan rezultat, a opet ono da ne zadovoljamo, da ne bude samo formu pitanju, nego pa što dobijemo jedan konkretan. Naravno da su oni toga svjesni, ali što je najbitnije tu da smo mi toga svjesni, da mi ne možemo kopirati nikoga, da moramo sve raditi na našim potrebama i prilagoditi onome što nam treba. Tako da ćemo mi pokupiti ono što je najbolje i prilagoditi našim potrebama. Vi naravno vjerujete u svom mandatu u uspjeh, hoće li biti zakon zapravo, može li se oni balansirati, može li se donijeti u ovo nekako relativno dogledno? Pa naravno, da vjerujem, bit će u što kraćem roku, sada ovdje govorim da određujem sebe rokove ne bi bilo zahvalno, ali zaista aktivno radimo, a kako sam rekla, zaista su gospodarstveni dali još veću hrabrost i vidim da tu neće biti problema, posebno oni koji sam probojala jer su s tom izlaganju iznijeli one neke problematike koje sam smatrala da će biti ukupne, a to je znači stručna praksa, plaćanje prakse i slično, ali konačnici nama je svima u cilju. Nama kao ministarstvo je, udjelite su nam uvijek u fokusu, za njih želimo da u svom obrazovnom razdoblju dobiju što je moguće bolju kvalitetu,
da po završetku svog obrazovanja budu prepoznatljivi, da nađu svoje mjesto na tržištu rada, ali isto tako nam je jako bitno da na svom radnom mjestu, svojim radnim zadacima odgovaraju profesionalno i da udovolje svim potrebama koje su tu potrebe. Znači da naši poslodavci dobiju kvalitetnu, možda reći, radnu snagu. Ali to su tako veliki kada, da. Pitam to ovdje optimistično, sađemo do ministarstva gospodarstva. Naravno, vi se puno toga pitate o odnosu sa gospodarstvenicima. Pratite li trendove zapravo, slušujete li što njima treba i činite li sve da ne prepustite tuče? Prvo čovjek je središnja gospodarstva, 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 moje reklači sa strane na području županije kako pedagogske struke i njihove potrebe, gdje donosimo svake godine program mjera pomoći gospodarstvu. Tako smo u 2023. godini glavnoj slovodnom i razvoj gospodarstva, gdje smo 5700 tisuća maraka kako bi pomogli određene grane. Koje grane su najzahtjevnije, tako kažem, da ih se malo pogura? Ovo u minutku najviše guramo do predstavnice. Mm-hmm. Najviše sredstva potrebno. To je za gradnju novih bazina, preuređenje istumanje sa smještanih, povećanje smještanih kapaciteta i konkurencije. Pošto se dosta govori o turizmu unutar Bosne i Hercegovine, naravno u Hrvatskoj, o turizmu stalno, broje se glave koje ulaze od početka sezone, pa dok ne izađu, broje se kreveti, noćenje i sve ostalo. Županija sam za Hercegovicu nekako iz mnogo razloga ulazi relativno kasno u cijelu tu priču. Ali evo kad smo već sa gospodinom Primorcem pričali o tome, kakvu perspektivu vidite za turizam? Ne samo peć klini, nego što još ova županija može ponuditi, a da bi gosti ne samo došli, pogledali i otišli, nego se i zadržali. Zapravo što bi samo po sebi povukli nove smještajne kapacitete i hotele i sve. Pa mislimo da je u budućnosti, evo tu pričamo o vraćanju ljudi, što mislim da je seoski turizam kuće za odmor, jedna velika perspektiva u našoj županiji, tako i tu smo nastavili, evo, kroz ove mjere, ali poboljšno. Kako komentirate, dobro je gospodin Čoluk rekao, ima ovih tvrtki kojima zapravo i ne treba toliko pomagati, ali kako, nemojte na par od nemagati. Ima nešto u tome što je rekao. Pa evo, mi nastavimo pomoći svakom poduzetniku koji nas se obrati, tako da gledamo izreći što više u slučaju, to postupamo s tim da. Mi smo također vaše ministarstvo puno puta dotakli u panelu. Malo prije, ključno je zapravo u nekim segmentima upravo za ovu priču o ostanku ljudi, pa i o povratku ljudi. Znači, ipak treba postojati da bi ambijent za življenje bio dobar, ljudi treba imati dobru socijalnu zaštitu, što više olakšica u školovanju svoje djece u općenito življenju, medicinsku skrb da ne spominjem. Gdje stojimo u ovom trenutku i koji su vaši ciljevi kao ministra da ovo dignete na meni? Evo, hvala svim gospodarstvenicima koji su došli ovdje razgovarati s nama kao vladom koja je otvorila jedan dijalog s ovim ljudima. Ovdje je gospodin Prenic, dobro smo mene napali na ili treći, čiji razgovor između ova dva stupca vlade i gospodarstvenika, gdje su ti ljudi koji čine most u našoj županiji koja je sa ovim svim prihodima koji puni proračun, kako Zavod za zdravstveno osiguranje, tako i svih ostalih i konačno našeg proračuna, oni su zaslužni za to jer svojim radom daju vrijednost, daju dobit u našoj županiji, a onda i ovu sigurnost koju ste sad spomenuli. Što se tiče vlade naše i vlade iz prethodnog saziva, ja mislim da smo mi donijeli jednu povijesnu odluku, možda ćete se složiti, možda nećete, možda ćete dodati nešto na tu temu, sa ovim programom pronatalitetnih mjera, gdje smo uzeli iznos od 500 maraka i dali kao pronatalitetnu mjeru za treći svako sljedeći dijete.
načelu kad spomenuo da je da bi dobro bilo ovaj, da smo mi to napravili do 18. godine. Ja se slažem. Ovaj, to bi stvarno dobro bilo i to bi ambijent dugo bolje, ovaj, ako ne i tri puta bolje poboljšao, što je jako bitno kod mentaliteta, ovaj, kod uopćenosti života u kompaniji zabrana. Međutim, mi smo u tom trenutku imali toliko novaca i nitko nije rekao da nećemo to vremenski taj period produžiti. Znači, taj vremenski period je moguće produžiti, ovaj, sukladno ovaj, rastu broja djece u našoj županiji. Moram vas posjetiti da smo mi jedina županija ovaj, s hrvatskom većinom koja ima svih 9 mjeseci 2023. pozitivan prirodni prirast. Da li je to ovaj, rezultat ove mjere, ja ću biti ovaj, malo sebičan, iako je spomenuo da ne treba reći, pa da je na neki način, jer se promijenila percepcija, vlada je dala naglasak na natalitet, znači da se brinemo o prirodnom prirastu, brine se Republika Hrvatska, to vidite kroz određeni set mjera koje se donose, ali tu ima prostora za napredak, definitivno ima. Kako u natalitetu, tako i u socijalnoj zaštiti koju smo ovaj, na neki način uz vrijeme mandata dodatno digli na jedan veći nivo, tako da smo i ove porodiljne naknade o kojima je gospodin Čorluka spominjao za žene koje su u radnom odnosu i žene koje nisu u radnom odnosu smo digli na 350 maraka, tokom 12 mjeseci, svih 12 mjeseci, dok u drugim županijama je to do 6 mjeseci. Oni koji su to napravili nekad prije, iznos je bio malo manji, ali smo mi ipak se odlučili u tom setu pronatalitetnih mjera, na ono što sukladno mogućnostima je punjenje proračuna, da damo prema socijali, a posebno na ovom sebi stavimo na natalitet. A što ćemo sa ovo prvo dvoje djece, ili se može naći još nešto što bi roditeljima olakšalo? Znamo da je besplatan prijevoz, imamo još dosta tih nekih finih ustupaka koji za nekoga ko dolazi iz Hercegovačko-neretvanske županije ponekad izgledaju kao znanstvena fantastika, ali uvijek postoji neko mjesto, ali da bi se našlo mjesto, mora i proračun biti malo jači, odnosno moramo ga na neki način početi puniti, što znači da bi krug zatvorili, ipak ga trebamo ovaj, zarotirati i nekim novcima. Mislim da niko ne bio srednji od resornih ministara, možda je ministrica financija, da mi imamo mogućnost da damo i za prvo i drugo dijete. Mi radimo na tome, ali ja ću opet se vratiti na pronatalitetni dodatak. Znači, natalitet čini treće i svako sljedeće djete. Sad će netko reći kako treće, gdje su vam ova prva dva, slažem se s tim. Mi ćemo definitivno razmotriti sukladno fiskalnim mogućnostima u našoj županiji. Slažem se s gospodinom Čorlokom, ipak nije u našoj nadležnosti bio donošenje ovog federalno dječje oblake. I kriteriji i cenzusi koji su stavljeni nisu baš optimistični, ne mogu se nazvati da su to pronatalitetne mjere, ali naša županija se odlučila, znači tih 10,5 miliona koji su izdvojili, to je, znate, ako je proračun županije u tom trenutku bio 140 miliona, i znate koji je to postotak direktno obojen, transparentan, samo za pronatalitetne. Ja ću atraktivirati i vladu i resornu ministricu na ovu temu o kojoj govorim, ali moramo shvatiti i razumjeti da za neke veće iskorake i veću sigurnost o kojoj govorimo trebamo svi skupa činiti ambijent veći, bolji, a onda je skupa na punjenju proračuna ove mjere koje smo spomenuli za prvo vezi za neke eventualno razmisliti o njima i uvesti. I za kraj, često gospodarstvenici, ne samo danas ovdje u BiH, spominju te strašne namete na rad, taj veliki pritisak zapravo koji imaju. Gospodarstvenici su rekli da bi oni ono za što ih se oslobodi zapravo dali radnici. To se naravno može, to je sasvim okej. I smatrate li da bi se to u nekakvom
doglednom roku. Nešto je obećano čak do federalne razine da će se dizati minimalna plaća upravo opuštenjem na, na nekim stvarima, na nekim pritiscima, da tako kažem. Je li, je, je li to ostvarivo, je li se to može dogoditi i koliko bi to zapravo relaksiralo malo situaciju i popravilo ovaj ambijent? Pa to je jedno dosta kompleksno pitanje i to je jedan set mjera koji se donosi na nivou federacije, koji pomeni se stajališta ministra zdravstva, gdje se zdravstvene institucije na području naše županije, znači četiri doma zdravlja i sveučilišna klinička bolnica, daleko najviše financiraju i Zavod zdravstvenog osiguranja. Tu bi na neki način u tom setu mjera, kojim kažem, gdje bi smanjili do ukupne doprinose, na neki način povećali minimalnu plaću i našli neki balans, neki prijelazni period koji bi ne bi bio napravo, nego postepeno ublažili efekte smanjenja doprinosa na institucije koje ga pune, onda bi to moglo na neki način ići u nekom pozitivnom ozračju, da naš krajnji korisnik, znači onaj konzument plaće kroz PDD vraća punjenje proračuna kroz PDD, onda bi to moglo dati određeni efekt. Međutim, to je kompleksno pitanje na koje će, nadam se, naravno veliko period i od federalna vlada, mi ćemo svakako raditi na interesima da zaštitimo sustav i da svoje budućnosti možemo. Ali tu obvezno treba napraviti strategiju i na neki način određene efekte kojim smo spominjali i plaćali, eventualno ako se desi ovo što ste šuplji u prazno. Ja bih volio vidjeti neki program pilot i neki period od vremena koji će onda pokazati eventualne manjkavosti. Bilo s jedne strane od strane gospodarstvenika, bilo strane nas kao resornih ministara i vlade i treći u ovom tijelu priče, to su žitelji županije, konačnici radna strana. Ma koliko to zvučalo? To zvučalo grupu, da. Prijatelji koji svi mi živimo. Tako, hvala puno. Koliko ste se vi puta sretnuli u ovom prvom panelu, evo i na mom teritoriju. Dotakli smo se nekoliko tema koje svakako treba obraditi. Vi ste također spremni, što kaže, uhvatiti se u koštac i počeli se raditi. Vidi se da ste počeli raditi, u županiji ste zatekli dosta problema, od divljih odlagališta do naravno pitanje građenja i svega ostaloga, ali čini mi se da bi dobro to polako dolazi na svoje mjesto. Apsolutno, evo, ja ću iskoristiti priliku, ako mi dopuštate, pozdraviti kolegicu i kolege i sve naše gospodarstvenike koji su danas ovdje, jer ne trebamo zaboraviti, gospodarska aktivnost naše županije je veoma bitna. Ona je pokretač županije kao takve, pokretač je svih nekakvih procesa koji se događaju unutar županije, a na kraju krajeva ne trebamo zaboraviti da ovakva gospodarska aktivnost puni proračun županije Zapadno-Hercegovačke i evo zbog toga ću iskoristiti priliku još jednom da se zahvalim svima koji su danas ovdje sa nama. Isto tako evo da pozdravi naše načelnike, gradonačelnike naših gradova općina sa kojim isto tako imamo jednu vrhunsku suradnju. Kada govorite evo o svim nekakvim temama koje su ovdje spomenute, imamo puno tema koje se tiču svih nas kad je u pitanju vlada županije Zapadno-Hercegovačke. Ono što ja osobno mogu reći da evo prije nekih pola godine kad smo preuzeli ove veoma bitne funkcije gdje jednostavno puno problema je i puno je koraka je potrebno napraviti da se određene stvari riješe, međutim ja ovdje slobodno mogu reći da smo po prvi puta u povijesti županije pokrenuli nekakve promjene kad je u pitanju zaštita okoliša, kad je u pitanju sustav ili sektor građenja i prostornog uređenja, kad su u pitanju mnogi još procesi koji se nažalost nisu dovoljno otprilike odvijali da bi danas imali jednu situaciju koja je poželjna.
Ja ću samo reći jednu priliku ovdje da smo kroz sustav financiranja, kroz sustav jednostavno javnog poziva za sve naše mjesne zajednice i udruge po prvi puta krenuli selektivno rješavati, znači, pitanje divljih deponija, gdje smo već u ovoj godini određena sredstva izdvojili za te divlje deponije, gdje su nam se jedan veliki broj mjesnih zajednica i udruga prijavili na te natječaje, što je zbilja zadovoljavajuće, i samim time nam dalo vjetar u leđa da možemo već sljedeće 2024. godine pokrenuti mnoge procese, jer vidimo da je jednostavno sazrelo vrijeme za određene promjene. I to ćemo nastaviti. To je kada govorimo o zaštiti okoliša. Imamo mnogo problema. Mi imamo u županiji situaciju gdje dva grada, u biti grad Ljuški i grad Široki Brijeg, izdvajaju mnoga ogromna sredstva kad je u pitanju gospodarenja otpadom. Mi smo kao ministarstvo i kao vlada, mogu slobodno reći, županije Zapadno-Hercegovačke pokrenuli jednu veoma bitnu priču, a to je priča o regionalnoj deponiji. Već sam nekoliko puta imao sastanke sa Herceg-Bosanskom županijom kad je u pitanju Koričina i regionalna deponija koja ima sve dozvole, koja je napravljena po svim pravilima struke, no međutim zbog određenih političkih situacija i prilika ona još i dan danas nije u funkciji. Ja se nadam da ćemo uspjeti kroz tu priču, pregovore, razgovore dovesti se u situaciju da imamo kao županija jednu regionalnu deponiju, jer jednostavno to je prioritet naših gradova općina. To je prioritet gradova općina, a onda kad budemo imali taj temelj kad je u pitanju regionalna deponija, onda možemo pokrenuti kompletan sustav sortiranja. Ja sa svojim timom sam nekoliko puta već obišao gradove i sustave od Italije, Austrije, gdje imaju apsolutno sustav od početka do kraja. Imamo situaciju u Italiji gdje određeni gradovi imaju godišnje samo dvije kante miješanog komunalnog otpada. E, to je ono što želimo u Španiji, Zapadno Hercegovačkoj. Ali idemo korak po korak. To je jedan veliki problem svjetski, nije to problem samo u Županiji Zapadno Hercegovačkoj, ali idemo sustavno graditi sustav, idemo skupa kao vlada Županije Zapadno Hercegovačke, idemo skupa kroz tim ministarstva, idemo skupa kroz gradove općine i naravno suradnju sa našim gospodarstvenicima da odradimo to na jedan kvalitetan način. I ja ne sumnjam da ćemo i uspjeti, samo nam treba energije, entuzijazma, rada i ništa više. Kad je u pitanju drugi sektor prostornog uređenja zaštite okoliša, prostornog uređenja i graditeljstva, sada je u fazi novi prijedlog zakona o građenju, prijedlog zakona o prostornom uređenju, koji će isto tako na jedan drugačiji način definirati sve one procese koje će se odvijati u 2024. pa dalje. Ja mislim da ćemo mi već u ovoj godini imati te prijedloge zakona na vladi, gdje ćemo proslijediti u skupštinsku proceduru i ne sumnjam da će ta dva zakona još više pomoći i gospodarstvu, a na kraju krajeva i gradovim općinama, da napravimo jedan sustav koji će sigurno vrijediti. Nećemo vratiti na deponi i na divlju gradnju. Pa apsolutno, ja ako imam jednu minutu vremena, samo ću se malo svrnuti i na taj dio turizma koji je veoma bitan u svijetu, koji je veoma bitan i u susjednim zemljama, posebno u Republici Hrvatskoj. Turizam ne smije biti temeljna grana. Ja uvijek govorim, naše gospodarstvo je broj jedan, proizvodnja je broj jedan, a turizam je nešto što uvijek dobro dođe. Po mom nekakvom mišljenju, i mi moramo sigurno graditi kroz ovaj sustav zaštite okoliša i zaštićenih područja, koji isto tako veoma bitna tema, ovdje možemo malo kasnije, isto tako graditi sustav koji će nam jednostavno kroz nas zaštićena područja gdje ih imamo, da ne spominjemo Blidnje, da ne spominjemo Žukovicu, da ne spominjemo Borak, Kravice i mnoga, mnoga mjesta koja još danas nisu adekvatno zaštićena kad je u pitanju proces, u budućnosti ako krenemo tim putem, imat ćemo i više turista, imat ćemo i čišći okoliš, imat ćemo zaštićena područja koja će nam mnogo, mnogo svakako značiti. Za ovaj panel, samo još nismo, ostali smo šećer na kraju, premijera, morali smo vidjeti malo kako razmišlja ministarstva. Znači, sve smo manje više dotaknuli, ali ovo rekli smo, ovo je samo prvica. Čini mi se da smo taj led razbili i
ako smijem primijetiti, mislim da nam se ipak smiješi dobar kontakt između vaše vlade i gospodarstvenika. To nam je bio cilj. Apsolutno, evo, još jedan hvala svima. Kao neko je rekao, ne znam ko je ovaj kolega panelista u prvom panelu, ja sam 23 godine se bavio privatnim biznisom i smatram se zaista dijelom ovih ljudi koji sjede za ovim stolovima. A danas sam u poziciji predsjednika vlade i evo iskoristio sam ovu priliku za ovu poziciju da uspostavimo ovo, odnosno otvorimo ova vrata zajedničke suradnje. Jer mi da živimo ovdje, neko je rekao, mislim gospodin Ćoruga rekao, ne može jedan čovjek biti sretan, a svi u njega nesretni. Znači, ja sam u svom nekom životu, manje više ovdje se svi znamo, često znao kritizirati i ljude, zašto ne pustim ovo, zašto ne, zašto nisu radili ovako ili onako, a sad ja kažem zašto nisam, zašto nisam uradio ovo, zašto nisam uradio ono. I evo, jedna ideja je bila da danas bilo već sami ideja, ali nije našao nekako povoljno vrijeme, da prvu nekakvu sesiju, jedan širi dijalog otvorimo sa baš sa gospodarstvenicima, jer mi kao županija i kao društvo živimo od onoga što oni proizvedu, odnosno što oni stvore, što stvore dodatnu vrijednost. I ovom priliku zaista još jedan put zahvaljujem se svima vama, zato što smo najbolji. Zato što smo najbolji, ja to namjerno kažem, govoreći o službenim statistikama, županija Zapadno-Hercegovačka je na mjestu broj 2. Na mjestu broj 1 je Sarajevo, ali mi svi znamo zašto je to tako. Zato što su tamo smješteni međunarodne institucije, sjedište banaka, sjedište svih firmi, velikih i tako dalje državnih, i onda mi realno nemamo nikakvu šansu statistički biti bolji. Međutim, ono što je rekao neko od kolega, produktivnost našeg zaposlenog radnika je daleko najveća u Bosni i Hercegovini, znači sa prostora županije Zapadno Hercegovačke, i mi imamo, s ponosom ja sad kao predsjednik kažem, ono što ste vi napravili, zaista desetine velikih, ozbiljnih, dobrih firmi koje su konkurentne, stručne, kadrovski, tehnološki, znači konkurentne na slobodnom tržištu Europe, i nisam bez veze rekao u jednoj neposrednoj tržišnoj utakmici pokazali da ste uspješni. Evo, ja ovom priliku kažem, ponosan sam na vas, iz tog razloga, evo danas ovaj sastanak, sa očekivanjima da napravimo optimističnu klimu, ambijent, da svi zajedno kažemo mi smo uspješni, mi smo dobri, i kažem učinit ćemo sve, pa koliko ja mogu, koliko sam u mogućnosti, koliko znam, da budemo najbolji. Ja osobno želim biti najbolji, ja vjerujem da i vi ovdje želite biti najbolji, jer da niste, ne bi bilo bolje. Zvali su me neki moji prijatelji, pitali pa zašto ja nisam dobio pozivnicu, zašto je ova dana, ja sam rekao postoje neki kriteriji, kad uđete u te kriterije, bit ćete tu. Ovdje prisutno mislim 50-ak najboljih firmi iz županije Zapadno-Hercegovačke po kriteriju uspješnosti, to je znači prvi zaposleni prihoda i dobiti. I evo, to su ti kriteriji zbog čega ste vi ovdje, a neki drugi nisu. I ja još jednom pokažem hvala vam. A mi kao vlada, evo, želimo potaknuti pozitivnu priču, optimizam kod svih ljudi. Ovo što je rekla kolegica ministrica, da nam date vjeru i da imamo snage da provedemo neke stvari koje nisu lake. Kako, koliko sam se jedan puta, neki način razočarao, jer nisam razočarao za 20 nešto godina radajući privatni biznis, naučio sam donositi odluke, sam donositi odgovorno za njih, provoditi ih i pratiti benefite svih onih odluka koje su bile dobre ili loše. No, to radite svi vi normalno svaki dan, međutim u javnom sektoru to ne ide baš tako lako, promjene će biti dugotrajne, potrebno je mijenjati i zakone, potrebno je raditi mnoge procedure i nažalost bit će vjerovatno kroz budućnost, da li je to bliska ili malo dalja, raditi i vjerovatno neke bolne rezove da bi opstali na životu. Manje više svi mi koji smo radili privatno, svi mi znamo da pored, kako kaže iz Biblije, 7 debelih ili dobrih godina, neka dođu 7 loših, kad
svega prvi, ako nismo da držati napraviti određene stvari koje su dobre, onda na tuđu svega loši vrlo teško je raditi promjene. Ja sam siguran da mi smo sad u dobroj poziciji, znači da možemo u nekom razumnom roku, u nekom razumnom vremenu sa određenom strategijom, ne preko koljena, raditi na promjenama koje su nama kao društvu svima potrebne. I evo, ne znam jesam vam i odgovorio, mislim na pitanje, ali evo, ja sam uvjeren, evo, vidim da imamo na neki način podršku, da je ovaj dijalog nama neophodan i ja želim zaista mislim da je ova treća strana, to je socijalni partneri i ona još neka društvene djelatnosti, znači koje nisu samo vezano za rad, kao što je naša crkva, koja je temelj na neki način opstanka našeg naroda na ovim prostorima, moramo sve to uključiti i sa optimizmom i sa vjerom u bolje, u uspješnije, da idemo naprijed. Može jedan pljesak da vidimo da li premijer zaslužio jeste po jačini pljeska, vidim da je to je u redu. Ja sam vezao na kolegu koji su bili u prvom panelu, evo, prvo kolegu Miću koji je iznio neke stvari, ja ovom prilikom dajem punu podršku, prvenstveno da se gospodarstvenici organiziraju u udruženje poslodavaca, odnosno ja bi mislio, odnosno predložio čak i klasička udruženja, jer nekada, odnosno pojedini sektori ili pojedine grane nisu bitno vezane i kao vlada mi ćemo biti zahvalni ukoliko budemo imali sugovornike u predlaganju određenih rješenja koja će biti nama kao prijedlog doći na vladu, odnosno na ekonomsko-socijalno vijeće, gospodarsko-socijalno vijeće koje ćemo opet isto nadam se napraviti već u narednoj godini, što prije to bolje, ali da bi to napravili mi moramo imati sugovornike. Koga od zahvate poslodavaca, koga od sindikata, znači tu moramo dobiti reprezentativna udruženja i zbog toga je ovo što kolega Mić govori vrlo bitno. Ja bih zaista zamolio da se registriraju što kroz gradska, odnosno općinska, teritorijalno tako i klasterska, da bi mogli imati reprezentativne sugovornike u rješavanju ovih pitanja koja ovdje imamo. I evo, mogu još reći, molim vas, dajte nam još sugestije, prilike, odnosno bilo što ono što vi mislite iz vašeg iskustva i znanja u napređenju zajedničkog posla, a jedan od tih poslova također je ovo reforma školstva. Svaka dobra sugestija, svaki dobar savjet će nam dobro doći i moram reći, mi nismo baš najpametniji, vrlo rado ćemo uvažiti vaše sugestije i bit ćemo vam zahvalni. Samo ću kratko u jednoj rečenici, znači trenutno u fazi mi imamo prostor županije Zapadno-Hercegovačke prostor i plan koji je strateški dokument županije. Trenutno smo u fazi izvješća stanja u prostoru gdje radimo sa gradovima i općinama kontinuirano. Ono što ćemo dobiti na klupe već 2024. prijedlog je za novi prostorni plan županije Zapadno-Hercegovačke. Zašto? Iz razloga što postojeći prostorni plan koji je donesen od 2012. do 2032. u roku 20 godina otprilike koliko vrijedi, zbog pojačane gospodarske aktivnosti, zbog strateških projekata koji se provode na prostoru naše županije, mi smo već danas planirali krenuti izradu novoga, tako da evo, ja očekujem od gospodarstvenika određene inpute i tu evo radujem se budućoj suradnji kad je prostorni plan u pitanju županije, koji još jednom ponavljam je strateški dokument županije i on je jedan temelj za sve one detaljne planove koji će se donositi na razinama gradova i općina, što je neko od gospodarstvenika već spominjao da naši gradovi i općine svakako moraju imati detaljne planove, određene GUP-ove koji će kasnije otprilike kompletan dio kad su u pitanju investicije, kad je u pitanju građenje, kad je u pitanju sve ono što je bitno, što podrazumijeva prostorni plan definirati. Evo, samo toliko. Hvala. Hvala vam lijepo. Još jednom pljesak za premijera i ministre.